Premijera spota Opće opasnosti, vrati se. Grupa Bang Bang održala koncertnu promociju drugog studijskog albuma. Uoči koncerta u Hrvatskom glazbenom zavodu J.R. August predstavlja spot za pjesmu Mind Heart. Samoborski fašnik počinje koncertom Željka Bebeka, a dolaze i magazin Jelena Rozga, Opća opasnost i brojni drugi. Premijera spota Kacu narko djevojko izvodi Sonja. Thank you.
U zagrebačkom klubu Katran, retro pop blues sastav Bang Bang promovirali su dugoočekivani drugi studijski album Mol 2. Katran je mjesto u kojem se po nekom našem razmišljanju skupljaju ljudi, neka naša generacija, i mi sami znamo ovdje izlaziti. Pa smo onda rekli, ajmo napraviti tulum u Katranu, a Hrvoje i ja smo se, imali smo svadbeni tulum Kat Isko, tako da je nekako, nismo dugo morali razmišljati. Kao da sam bio u New Yorku u nekom klubu i naletio na neki neobičan bend. Na albumu se nalaze hitovi Superstar, Što ako ne bude po tvom, Papar i Sol, ali neke potpuno nove pjesme. Kako i sam naslov govori, cijeli album sniman je u molskom tonalitetu. Hrvo je autor teksta i glazbe svih naših pjesama. Mislim da je cijeli band njemu jedna neiscrpna inspiracija, od svađa u kombiju, ali onih prijateljskih, ljubavnih problema određenih članova, pa čak i naših, jer mi smo isto ljudi. Tako da, inspiracija je svuda oko nas. A on ima tu sposobnost da stvari može zarobiti i pretvoriti ih u melodije. Pratim njihov rad od prvog zapravo albuma. I dosta sam o njima i govorio na radiju i tako ovoga. Tako da, imamo jedan prijateljski odnos već dugi niz godina. U pjesmama Pismo i Sebi dovoljni po prvi puta čujemo i muški vokal, autora svih pjesama i producenta albuma Hrvoja Prskala. Pa joj, ja sam ga nagovarala od prvog dana da on zapjeva, jer meni je to automatski lakše kad mogu s nekim podijeliti teret. Tako da, on je često znao ismijavati moju tremu, a sad ju i on ima. Novi hit Sebi dovoljni Bang Bang je predstavio na Zagrebačkom festivalu, na kojem su već skoro pa domaćini. Live izvedba benda na festivalu, vidjeti kako bend uživo zvuči, to je najbolja škola za sve nas. Na albumu se krije jedna potpuno nova obrada Urbanove pjesme Pustinje. Hrvo je imao ideju za tu pjesmu odavno i zapravo napravili smo obradu i poslali smo Urbanu. On je čuo snimku, rekao je da, meni se to sviđa, i dopustio je da se pjesma nađe na albumu. Samu suradnju kao vokala nemamo, ali ako se ikad Urban odluči za suradnju, ima našu mail adresu, mi ćemo biti jako sretni. Nakon promocije bend za publiku sprema nešto neočekivano. Malo ćemo se odmoriti. I onda planiramo jedan isto neobičan koncert, ali o tome još samo tišina. Mine is the dark, but our heart is the light. Mind Heart novi je singl mladog kantautora J.R. Augusta. Pjesma je dio njegova dugosvirajućeg prvijenca Dangerous Waters, koji je u potpunosti osvojio publiku i glazbenu kritiku. Osim visokih mjesta na top listi najprodavanijih albuma, Dangerous Waters talentiranom glazbeniku donio je čitav niz nagrada i priznanja, od nagrade Music Pub za album godine do nagrade Rockin' Off u trima kategorijama: album godine, veliki prasa godine i Rockin' Off izvođač godine. Da se radi o glazbeniku svjetskog kalibra, potvrđuje i nominacija za europsku nagradu Pala u kategoriji Indie albuma godine. J.R.'ov magični svijet u novom spotu približila nam je svojim ilustracijama i animacijama Katarina Matković, umjetničkog imena Kay, inače i članica J.R.'ovog zbora. Spot za pjesmu Mind Heart objavljen je uoči njegova koncerta u Hrvatskom glazbenom zavodu 15. veljače. Pripremamo, možda je najbolji koncert do sad. Biće cijeli band, unplugged, zbor, još ćemo imati neke goste, jedan gurački kvartet na jednoj pjesmi. Izmijenili smo malo repertoar i mislim da smo sve bolji, a taj prostor je super za ovo što mi radimo. Once got the carabat, soon fell apart. It was obvious, rough from a start. Do now, ja da odplovim.
Samobor ovog vikenda postaje grad maškara, a najveći dio fašničkog veselja odvijat će se na Trgu kralja Tomislava, odnosno Trgu fašničkih velikana, gdje će koncerte i ove godine održati poznati glazbeni izvođači i pjevači. Glazbeno-fašničko ludilo počinje 14. veljače, kada će nastupiti legendarni Željko Bebek. To me jako raduje, obzirom da u tom Samoboru, to je čudo, jedno stotinu godina da se za Samobor zna, za fašnik se zna. I evo, ove su me godine pozvali da ja budem taj jedan koji će neku predstavu napraviti i bit će mi veliki užitak, jedva čekam taj dan. Sto sam dana pio da bi ozdravio draga. Dan kasnije nastupit će Tomislav Bralić i Klapa Intrade, a u nedjelju će pozornicu zauzeti Slavonske Lole. U tjednu iza, odnosno 21. veljače, na pozornicu stiže Magazin, a 22. veljače Majstori rock balada iz Opće opasnosti. Tamburaški sastav Garavi nastupit će 23. a velika završnica u utorak 25. veljače pripast će kraljici naše estrade, Jeleni Rozgi. Samo je reklo jednom, ne želim te. Proći će mladost moja.